Kako je? Evo, malo ja da izađem sve u kuću. Ovo mi odgovara da malo protegne nogi. Narod bez predaka i svojeg pamćenja je obezglavljen i razasut poput lišća na vjetru. Zorska, a ne Zurska crkva je naš svetionik za sva vremena. Vjerujemo... Ostavili su je za nas, njihove potomke, da se i mi upišemo u knjigu vječno živog naroda dok je svijeta i vijeka. Ako ne znamo ko smo, uzalud nam svo bogatstvo ovoga svijeta. Pokrijmo ovu crkvu i obnovimo je. Neka se njeno zvono opet čuje na nebesima. Neka se naši preci ne stide svojih potomaka. Vratimo se svojim korijenima i opet budimo ljudi. Braćo i sestre, nastali problemi koji nas okupljaju posljedica su neriješenog nacionalnog pitanja. U članu 92. Zakona Danila I, knjaza i gospodara slobodne Crne Gore i Brda, ustanovljenog 1855. godine stoji: iako u ovoj zemlji nema nikakve druge narodnosti do jedino srpske i nikakve druge vjere do jedine pravoslavne istočne, to opet svaki inoplemenik i inovjerac može slobodno živjeti i onu slobodu i onu našu domaću pravicu uživati kao i svaki Crnogorac i Brđanin što uživa. U pjesmi kralja Nikole spomenu mog oca stoji da ga je otac sa suzama u očima zakleo da posluži iz sveg srca srpstvo milo. A on odgovara, on obećava: uvijek ću biti proniknut tvojom voljom i zavjetom. Neka ove riječi budu polazište za rješavanje naših problema. Zakonom, a ne zagonom, kako to reče Sula Radov. Da ipak dodam riječi patrijarha Pavla objavljene u Pravoslavlju 15. decembra 1990. godine. Budućnost srpskog naroda, ne samo na Kosovu i Metohiji, nego i svuda gdje se nalazi, zavisi od toga da li se on drži svega onoga što je sveto i čestito, čovečno i evanđelsko. I sadašnjost i budućnost mogu se izgrađivati samo na istini. Konkretno, bude li sa Hristom, naš narod će preživjeti i opstati svuda, pa i na Kosovu i Metohiji. Odbaci li Hrista, nestaće ga iz knjige živih i na nebu i na zemlji. Ovo je rečeno znatno prije nego što se dogodilo ono što se dogodilo. Zato se pomolimo za našu tužnu otadžbinu u ime onih koji su dali svagda kaplju krvi za kap njenog mlijeka. Stojeći pred ovom urušenom svetinjom, koja je posvećena presvetoj Majci Bogorodici, da na kraju prenesem i onu poruku iz crkve Bogorodice Ljeviške u Prizrenu, koju je ostavio za divljenje njenom ljepotom vojnik jednog dostojnijeg osvajača. Zenica oka moga, tebi je gnezdo. Počasti nas svojim prisustvom. Ova kuća je tvoja. I neka je slava na visini Bogu, mir na zemlji i među ljudima dobra volja. Hvala vam, Bog gospodine.